101 priča za djevojčice. Djevojčica i vještica. Jednog lijepog ljetnjeg dana, dječak i djevojčica su se igrali u ružičnjaku. Međutim, dječak se ubrzo izgubio. Djevojčica je riješila da ga potraži. Pošto ga nigdje oko kuće nije bilo, ona je otišla do vode i sjela u čamac, koji je ubrzo zaplovio niz rijeku. Djevojčica se uplašila i rasplakala. Ploveći tako, ona najednom ugleda prelijepu kućicu sa predivnim vrtom. Tada se na obali pojavila dobra vještica koja je tu i živjela. Ona je pomogla djevojčici da izađe na obalu, pokušala je da je utješi jer je željela da djevojčica nikad ne ode od nje. Izvodila je razne čarolije da bi djevojčica zaboravila svoju porodicu i svoje prijatelje. Ipak, djevojčica je posle nekoliko dana opazila ružino grmlje u vještičoj bašti i to ju je podsjetilo na kuću. S mjesta je otrčala do obale. Tamo je pronašla svoj čamac i zaplovila uz rijeku prema svom domu.